Poštovane Hrvatice i Hrvati u Hrvatskoj domovini i hrvatskom iseljeništvu u svijetu, Bog i Hrvati, poštovani gledatelji, dobrodošli na gledanje ovog videa od 25. lipnja 2021. godine. Dobrodošli i promatrači i dame i gospodo. Povjesničar Ivo Goldstein reče nedavno da su partizani bili na pravoj strani povijesti. Ja se s tim njegovim mišljenjem i njegovom tvrdnjom ne slažem i tvrdim suprotno da su ustaše bili na pravoj strani povijesti jer je Bog napisao povijest unaprijed. A partizani nisu vjerovali u Boga, a ustaše jesu. Toliko za sada o tome. Moj je prijedlog cjelokupnoj hrvatskoj javnosti u domovini i u hrvatskom iseljeništvu u svijetu da svaki od nas, koliko god može, se založi za to da se hrvatski narod počne moliti Bogu, svemogućem, Otcu Nebeskom, Sinu Božjem i Duhu Svetom, da se hrvatski biskupi preobrate i da hrvatski biskupi zatim preobrate Hrvatsku od komunizma. Kao što naša gospa u Fatimi reče da se Rusija mora preobratiti i da mora biti privedena bezgrešnom srcu Marijinom kako bi mogao nastupiti svjetski mir, što se do danas nije dogodilo i pape nisu izmolili preobraćenje Rusije, što je zanimljivo i zabrinjavajuće, jer prošlo je od tada preko 100 godina. A kako je komunizam bio isti u Rusiji i u Hrvatskoj, u okupiranoj Hrvatskoj, da se razumijemo, jer za vrijeme NDH u Drugom svjetskom ratu komunisti nisu vladali, iako su rušili ne samo hrvatsku ustašku vlast, nego i proglašenu hrvatsku državu od 10. travnja 1941. godine, ali su vladali tek nakon njihove Pirove pobjede, kad su na vlast došli 8. svibnja 1945. A mi Hrvati, kao što rekao još i 3 godine u mom prvom video obraćanju hrvatskoj javnosti, mi Hrvati se tek trebamo vratiti na vlast od 8. svibnja 1945. jer 30. svibnja 1990. se mi Hrvati nismo vratili na vlast, nego su vlast i dalje u svojim rukama držali židovski bolševici. I takvo stanje je sve do danas. Evo, ovaj video je nakon kraće stanke i nakon onog posljednjeg videa o ratnim zločinima Titovih partizana na Kozari. I taj video je poučan zbog toga što se na osnovi iznijetih povijesnih činjenica i povijesne istine vidi da danas dvorski povjesničari, dakle pri Banskim dvorima u Zagrebu, krivotvore hrvatsku povijest prešućivanjem bitnih činjenica. Jer oni uvijek naglašavaju kako su ustaše streljali stotine i stotine partizanskih ratnih zarobljenika i kako su u logor u Jasenovac odveli tisuće Srba i na tisuće srpske djece. U tom navedenom videu kažem i tvrdim, a što sam i dokazao, da su tim događajima koji su krivotvoreni prethodili drugi događaji na području općine Prijedor, na Sani i u Podkozarju i na Kozari, a taj događaj je zauzimanje Prijedora od strane partizana u svibnju 1942. godine
i mučenje i ubijanje 229 Hrvata, hrvatskih državljana, što bosanskih muslimana, a što hrvatskih katolika. Odnosno, kad sam rekao bosanskih muslimana, mislim na Hrvate islamske vjeroispovijede koji su se kao takvi politički Hrvati u to vrijeme i tada osjećali. Sveukupno su Titovi partizani i srpski pobunjenici na Kozari i u Pjedorskom kraju za vrijeme okupacija od svibnja do lipnja 1942. ubili preko 300 Hrvata i etnički su čistili sva mjesta u Bosanskoj Krajini koja su mogli etnički čistiti, koji su se dočepali, tako kažem. Tako da je iz Bosanske Krajine, na primjer, iselila kolektivno njemačka nacionalna, njemačka, pardon, etnička manjina u NDH, odnosno područja Bosanske Krajine, jer su partizani svojim klanjima, svojim odvratnim ratnim zločinima, te ljude toliko uplašili da nisu vjerovali u oružje, niti svoje vlastite njemačke vojske Wehrmacht, koja je došla tada u pomoć nezavisnoj državi Hrvatskoj i koja je sa hrvatskom vojskom, to jest sa hrvatskim regularnim domobranstvom, izvršila kontraofenzivu na Kozaru, gdje su se našle učančene 5 Titovih brigada koje su Njemci izbacili iz Srbije na jesen 1941. i one su u zimu 1941. i 2. došle na područje NDH, nažalost, i ušančile su se, dakle, u Bosanskoj Krajini, to jest u džungli na Kozarine, gdje su postojale vojne fortifikacije, dakle, jedan utvrđeni bunkerski sustav koji je izgradila još vojska Kraljevine Jugoslavije, koja je u svom ratnom planu uoči Drugog svjetskog rata imala, dakle, tajni plan gerilske borbe protiv Njemaca, jer su pretpostavili da će Njemci zauzeti Jugoslaviju i da će se vojska Kraljevine Jugoslavije raspast, ali da će Srbi u četnicima nastaviti borbu protiv njemačke okupacije. I to su iskoristili jugoslavenski komunisti koji su preuzeli Kozaru i taj malovjerni vlaški narod na Kozari, tu vlašku manjinu, vredili sebi i usmjerili je protiv Hrvata. I to smo, dakle, u prošlom videu razjasnili, kao i da ustaše nisu tu srpsku djecu s Kozare vodili u jasenovački logor, nego u centre za socijalnu skrb širom NDH, u kojima su se i državne vlasti, ustaške, kao i dobrotvorne humanitarne organizacije sa područja NDH uključile u brigu za tu djecu koju su njihovi roditelji tako stavili na cjedilu, jer su manje više srpski civili na Kozari bili naoružani kao srpski pobunjenici i borili se protiv hrvatske vojske i njemačke vojske. Ne? I ta djeca su se našla raspršena po kozaračkim gorama i šumama i ustaše i domobrani su ih ubrali i sakupili i ljudski se prema toj djeci odnosili, tako da su ta djeca preživjela. Umrla su samo ona srpska djeca od tifusa, kojima nažalost više nije bilo spasa, čak niti u hrvatskim bolnicama u koje su ih ustaške vlasti poslale da bi im sačuvale zdravlje i spasili ih. I stradala su ona srpska djeca s Kozare koje su partizani iz Centra za socijalnu skrb u Jastrebarskom oteli kada su na prepad ušli u Jasku između Karlovca i Zagreba i oteli tu djecu iz doma i povali ih na useljeni marš i onda su ta srpska djeca partizanskom vlašću, dakle, stradala od dehidracije
i od fizičkog mučenja na tom maršu, jer djeca nisu sposobna kao odrasli podnositi teške marševe. I za to i tu krivnju snose Titovi partizani, inače ta djeca ne bi stradala, a mnoga srpska djeca s Kozare su preživjela rat, Drugi svjetski rat, znači da su ih Hrvati se dobro o njima brinuli i čak je vlast NDH dozvolila, dakle, poglavnik NDH je dozvolio da jugoslavenska, praktički velikosrpska emigrantska vlada u Londonu pošalje novac u Zagreb preko jedne banke koji je bio namijenjen upravo za tu kozaračku djecu i poglavnik Pavelić je to dozvolio i taj novac je dobro došao toj srpskoj djeci i ona su spašena. Ne? I mnoga su preživjela Drugi svjetski rat i ona srpska djeca koju su hrvatski roditelji kada posvojili tim hrvatskim roditeljima, eto pod navodnicima, ne, nisu bili biološki roditelji, bili zahvalni. Tako da i sa srpske strane ima poštenja i poštenih ljudi koji priznaju istinu. Ne? Evo, toliko znači o tom prošlom videu na osnovi kojeg sam dokazao da se povijest krivotvori prešućivanjem bitnih povijesnih činjenica. Stoga, ne vjeruj sve što misliš. I, malo prije sam spomenuo znači, preobraćenje Hrvatske od komunizma, pa to bih samo htio dovršiti misao. Naime, potrebno je znači da izmolimo preobraćenje Hrvatske, da hrvatski biskupi katoličke crkve to učine, jer oni su profesionalci u tom poslu, a ne mi, a mi se možemo moliti da oni to učine. Možemo moliti svetu Mariju, Majku Božju, za zagovor od Isusa Krista i kod Oca Nebeskog da se to dogodi, jer bez toga se nećemo riješiti komunista. Ja sam već odavno tvrdio da su vlasti Republike Hrvatske neokomunističke u vrijeme kada su još mnogi Hrvati mislili da se radi o hrvatskim domoljubnim vlastima na čelu s Franjom Tuđmanom i HDZ-om. No ja sam tvrdio suprotno da politika HDZ-a nema veze s hrvatskim domoljubljem. Oni su se samo koristili hrvatskim nacionalizmom i hrvatskim domoljubljem da bi Hrvatima bacali pjesak u oči. A na djelu je stanje s hrvatskim suverenitetom izgledalo jadno, čak i u vrijeme Oluje kada je oslobođena većina hrvatskog teritorija, iako ne sav, jer je Vukovar još bio ostao pod okupacijom. Je Hrvatska u tom trenutku, kada je naš narod slavio tu vojničku pobjedu, izgubio svoj monetarni suverenitet, koji nije ništa manji od teritorijalnog suvereniteta. Jer je Franjo Tuđman predao hrvatsku kunu pod kontrolu svjetskih financijskih centara moći i onda je Republika Hrvatska počela uzimati strane kredite s kamatama. A danas hrvatska vlada uzima kredite u kunama s kamatama takozvanih domaćih banaka, a to su strane banke sa sjedištem u Zagrebu, registrirano formalno kao hrvatske tvrtke, kao dionička društva ili kao DOO. Znači, vlada Republike Hrvatske uzima kredite u kunama i na to hrvatska vlada plaća kamate koje prebacuje na leđa hrvatskog poreznog obveznika, dakle hrvatskog radnika i seljaka, koji tu kamatu otplaćuje i zaduživanje Republike Hrvatske iznosi u međuvremenu preko 50 milijarda eura, a da Hrvatska ima svoj monetarni suverenitet, ne bi dugovala niti jedan jedini euro i niti jedan jedini američki dolar. I niti jednu jedinu kunu, niti lipu. Ona bi svoj novac sama kontrolirala, dijela bi ga za projekte i u hrvatski državni proračun za određene projekte,
projekt zapošljavanja, sama bi određivala visinu plaća u državnom sektoru, koji bi odmah mogao biti dvostruko veći od danas. Dakle, ovog trenutka bi svaki javni službenik mogao imati 10.000 kuna mjesečnu plaću bez problema na taj način, kada bi Vlada Republike Hrvatske kontrolirala hrvatsku kunu, a što ne čini, već je kuna podređena svjetskim centarima moći, tako da Hrvatska narodna banka ima funkciju samo mjenjačnice. I guverner HNB-a je praktički nitko i ništa. Ne. Pravi se važan, još je bio uvršten od tih svjetskih časopisa kao jedan od najboljih guvernera na svijetu. Naravno, kad je izdaje u pitanju, onda ćete dobiti odmah naslovnicu u svjetskom tisku, a kada ste domoljub, onda takvih naslovnica nema, osim u negativnom svjetlu. Ne. Trebaš vjerovati u budućnost Hrvatske, u buđenje tvog naroda. Unatoč svemu što se dogodilo, nemoj dopustiti da ti uzmu tvoju vjeru. Djeluj tako kao da o tebi, samo o tebi, ovisi budućnost Hrvatske i njena sudbina. Toliko dakle o nužnosti preuračenja Hrvatske od komunizma, jer samo će preuračenje Hrvatske od totalitarnog komunizma, a vidimo da su na vlasti neokomunisti, ali oni su na vlasti od 30. svibnja 1990. Tako da znate. I za to imam dokaza, znate što govorim. Dakle, od 30. svibnja 1990. godine Hrvatskom vladaju neokomunisti. I samo kroz preobraćenje Hrvatske od komunizma ćemo moći provesti ilustraciju tih vladajućih neokomunista. To mi moramo napraviti ako mislimo da Hrvatska preživi i da hrvatski narod opstane i da dočeka Isusa, povratak Isusa Krista na zemlju. A ukoliko se to neće dogoditi, podsjećam da je i u proročanstvima nekima rečeno, i o tome možemo čitati u knjizi Otkrivenja u Bibliji, da će neke države i neki narodi i nestati s lica zemlje, ako će se i dalje protiviti Bogu i sebe postaviti u centar svijeta. A našu zemlju vode upravo bezbožnici, koji se rugaju Bogu i koji Boga vrijeđaju. Oni 30 godina održavaju zakon o pobačaju. Evo, u Europskom parlamentu usvojeno je takozvano Matićevo izvješće, koje predstavlja praktički slobodni put do totalnog pobačaja i do totalne primjene rodne gender ideologije u hrvatskom društvu. A to hrvatsko društvo je većinski kršćansko. I ne može rodna gender ideologija biti glavna u Hrvatskoj. Ona u Hrvatskoj uopće ne bi smjela postojati. Jer su 95% stanovnika Hrvatske su kršćani, od toga većina katolici, a manjina hrvatski pravoslavci. I onda imamo još srpsku etničku manjinu. Ne? Koja je isto kršćanska. Ne? Manje više. Imamo hrvatske muslimane i bošnjake u Republici Hrvatskoj. Koji su muslimanske vjere. Dakle, to su sve vjernici. Ne? Imamo i hrvatske protestante. I to su sve vjernici. I oni čine 95% stanovnika Hrvatske. I kako onda može rodna gender ideologija uopće biti prisutna u medijima, znate, a kamoli biti implementirana kroz institucije Hrvatske države, kao putem ove Istanbulske konvencije. Ne? I sad se Predrag Fred Matić
jako veselio, skakao je od sreće u zraku u Europskom parlamentu kad je to izvješće bilo usvojeno sa 378 glasova za, a 255 glasova, koliko znam, protiv i 42 glasa suzdržana. I eto nam sada članstvo u Europskoj uniji, znate. I kako to sada vrh katoličke crkve može opravdati svoju propagandu ondašnju za učlanjenje u Europsku uniju? Izvolite, biskupi, hrvatski narod vas nešto pita. Kako možete opravdati to? Znalo se i tada da kršćani neće imati većinu u Europskoj uniji. I pokojni i sveti papa Ivan Pavao II. Znate koliko god je sveti, ali on je pogriješio kad je zagovarao hrvatsko članstvo u Europskoj uniji. Mi u tom članstvu ne možemo ništa postići u korist Boga, znate. Mi nemamo tu snagu, tu većinu i jačinu. Kad se zbroje svi katolici u Europskoj uniji koji drže do svoje vjere, kao, na primjer, Poljaci, Mađari, ne, Slovaci, i mi, Hrvati, pa i Slovenci, znate, kad nas sve saberete, mi nemamo tu jačinu i većinu da možemo dovesti do preokreta u Europskoj uniji. I potpuno je pogrešna procjena bila pape da se pridružimo Europskoj uniji koja ni tada nije imala Boga u svom ustavu, koji je na referendumu u Nizozemskoj i Francuskoj bio odbijen i onda dva puta bio odbijen u Irskoj. I onda su i treći referendum organizirali, onda je ispao pozitivan za Lisabonski sporazum. Znači oni sile, nema demokracije u Europskoj uniji. Gledamo sad odnos nekih evropskih čelnika prema Viktoru Orbanu, za kojeg ja od početka tvrdim da je on globalist, da je on igrač globalista. On nije globalista, ali je njihov igrač. On je preko Mađarske pustio preko 1 milijun ilegalnih migranata u Austriju, dalje u Njemačku. To ne smijemo nikada zaboraviti. To je on napravio 2014. godine. Ne? Ali opet zastupa kršćanske vrijednosti u EU. I sada mu je nizozemski premijer doslovno poručio tim liječnikom marš van iz Europske unije ili prihvati vrijednosti Europske unije. A te vrijednosti su, na primjer, pederske vrijednosti, znači tolerancija prema pederluku, prema homoseksualnom spolnom činu, to mi vjernici nikad nećemo prihvatiti i ne možemo, jer je to grijeh odobriti istospolni čin. Dakle. I nitko nas ne smije prisiljavati da tome plješćemo, da to odobravamo i toleriramo. Ne, mi to ne toleriramo i naša tolerancija je tu nula. Jer je to grijeh. Mi ne želimo završiti u paklu zato što podržavamo tu LGBT zajednicu. Mogu nas likvidirati, a mi nećemo pristati na to, znate. Jer pristati svjesno na grijeh, mi kršćani smo rođeni za ljubav, a ljubav je govoriti istinu. I sad sam izrekao istinu o istospolnim zajednicama, o njihovom načinu života. Za nas ne postoji istospolni brak, doduše, hvala Bogu, to je i uređeno hrvatskim ustavom da je brak zajednica isključivo između jedne žene i jednog muškarca. I to je obitelj. Ne postoje istospolna obitelj. To su izmišljotine od međunarodnih bankara koji kroz takve razno razne agende, to jest planove, dijeli društvo u svakoj zemlji na svijetu. To je satanistička politika. Hebrejska riječ za Sotonu glasi onaj koji dijeli. Znači, svaka ona politika koja dijeli društvo je satanistička. A ako se, na primjer, dijeli društvo u Hrvatskoj,
vidimo po forsiranju rodne gender ideologije, po forsiranju politike o takozvanoj zaštiti klime, pa isto dijeli ljude na pola, po pitanju ozakonjenog pobačaja, taj ozakonjeni pobačaj dijeli društvo u Republici Hrvatskoj. I po forsiranju, znači, tih gay pride-ova po hrvatskim gradovima. Zašto bi oni paradirali po hrvatskim gradovima? Koju potrebu oni to imaju? Oni su svoje poruke poručili hrvatskoj javnosti. Ne? To nije tajna. I to je u redu da su izrekli svoje mišljenje. Ali mi kažemo, mi se s vašim mišljenjem ne slažemo. I što sada, znate? Mi ne odobravamo istospolni, dakle, homoseksualni spolni čin. Za nas je to grijeh i to je kao grijeh navedeno i u Bibliji, najmanje na 7 mjesta u Svetom pismu. Znači. I nemojte sad da vam ja to citiram. Ne. Nije u redu od strane vlasti Republike Hrvatske da kršćanskoj većini u Hrvatskoj i hrvatskom narodu zapravo nameće idarsku politiku, znate. I na to trošimo silnu energiju, životno, znate, i to nam oduzima životnu energiju, životnu snagu. I to nas dijeli. Tko ima pravo dijeliti Hrvate, ne? I sijati mržnju i razdor. A to vlasti Republike Hrvatske stalno rade. I njihovi mediji, ne? Koji su zapravo svi ti glavni urednici medija, mainstreama ili glavnostrujačkih medija u Hrvatskoj, od kojih su većina čak i strani mediji, ne? Kao ubačeni trojanski konji, naši javnopravni mediji, poput Hrvatske radio televizije, su oteti. Ne? Hrvatski narod uopće nema svoj medij. Čujte, ne? Mi moramo doći u vlasništvo Hrvatske radio televizije. Rumunji su u svom antikomunističkom prevratu 1989. preuzeli rumunjsku radio televiziju. I to je bio onda uspješan prevrat, uspješna kontrarevolucija. I mi moramo izvršiti uspješnu kontrarevoluciju. Barem smo mi Hrvati u našoj povijesti poznati po uspješnom izvođenju kontrarevolucija, čujte. Ban Josip Jelačić je izveo uspješnu kontrarevoluciju i pogledajnik Ante Pavelić je izvršio također uspješnu kontrarevoluciju koju je on zvao Ustaška revolucija. Ali to nije revolucija, ali je ta riječ eto popularna i onda mnogi odmah prihvate kao eto nešto pozitivno. Makar je revolucija negativna, ona je sotonska i revoluciju su izvršili masoni u Francuskoj. Nije bila revolucija Francuza 1789. godine, nego revolucija masona u Francuskoj. I revolucija u Rusiji nije bila ruska revolucija, nego revolucija židovskih bolševika, pomognuti od židovskih kapitalista, međunarodnih i đavolskih bankara iz City of London i sa Wall Streeta u gradu New Yorku na otoku Manhattan. I to je čista povijesna istina. Hrvatska ne može, znate, s pobačajem, sa ozakonjenim pobačajem dobiti Božje blagoslove. Ja sam već objasnio da nas je Bog spasio u jugoslavenskoj velikosrpskoj agresiji da budemo izbrisani s lica zemlje i u opstanku se nalazi naša ratna pobjeda, a ne u vojničkim pobjedama koje su postojale. Hvala dragom Bogu, hrvatski branitelji su izvojevali mnogobrojne bitke u Domovinskom ratu, u Hrvatskom ratu za nezavisnost i slobodu. Ne? Ali Srbi nisu u konačnici vojno poraženi, jer je samo Oluja, pa i onaj, kako se zove, onaj sporazum o Vukovaru, ne? Koji je postigao američki general Klein,
ispred međunarodne zajednice, je bila stvar dogovora između Hrvatske i Srbije, između Tuđmana i Miloševića, znači Radovan Karadžić kao čelnik Republike Srpske je na cjedilu ostavio ovog ratnog zločinca Milu Martića u Kninu i Hrvatska vojska je te ostatke ostataka srpske pobunjeničke vojske pobjedila i ostaci ostataka su pobjegli pred hrvatskom vojskom. To su bile kukavice koje nisu imali hrabrosti se predati kao što bi se jedan vojnik onda predao koji izgubi bitku i rat, ne? Oni su kukavice pobjegli, oni su gazili sa tenkovima čak srpske civile, tamo i kod Petrinje, kad su bježali u Bosnu i tamo kod Knina također. Ne? I to je sve povijesno dokazano, ne? Dokumentirano, o tome nemamo šta raspraviti. I onaj srpski generalisica je priznao ne samo poraz, nego izdaju od strane Mile Martića, ne? I od strane zapravo Radovana Karadžića. Ne? Koji je sad dobio, tvrđena mu je u konačnoj presudi doživotna robija i on se kao eto buni što ide u zatvor u Englesku kao tamo među pedofile i kriminalce, ali on je najveći kriminalac, on će biti najveći kriminalac među njima, ne? I on je inače britanski agent, treniran kao takav, ne? Njemu uopće neće biti loše u zatvoru, u Velikoj Britaniji imat će privilegije i sve, znate, tako da su to samo ono, magle koje se puštaju u javnost. On bi trebao u Hrvatskoj služiti robiju, znate, jer je njegova politika ovdje zavala ljude u crno. I on i Ratko Mladić ovdje u ovdješnjim zatvorima bi toj dvojici ratnih zločinaca bilo mjesta kada bi na vlasti u Zagrebu bili Hrvati. Ratko Mladić je inače bio odsuđen od Hrvatskog suda na 20 godina robije, koja je presuda koja je poslije poništena jer mu je suđeno u odsutnosti. A onim glavnim krivcima kao generalu JNA i ministru obrane SFRJ Veljku Kadijeviću nije ni suđeno niti pred Međunarodnim sudom u Hagu, u Den Hagu, niti pred Hrvatskim sudom, što je sramota. Trebalo se tražiti izručenje od Rusije, znači on je pobjegao u Moskvu. Ništa od toga, ne. Po tome se vidi da vlasti u Zagrebu nisu domoljubne, niti pro-hrvatske, ne. Su to takvi propusti namjerni, ne. A nemamo ni jednu konačnu presudu za bilo koji komunistički ili zločin ili partizanski ratni zločin. I po tome se vidi da su ove vlasti protiv Hrvatske, da mrze Hrvatsku. To su pokazali sad otvoreno u šumi Brezovici kod Siska na proslavi dana komunističke borbe. Jer to nije nikakva antifašistička borba bila, niti je tada osnovan taj partizanski odred u Sisku, kao što je Franjo Tuđman blebetao, ne? Negdje taj dan komunistička internacionala obvezala Komunističku partiju Jugoslavije i KPH da dignu oružani ustanak protiv nezavisne države Hrvatske, Hrvatske vojske i Njemačke vojske Wehrmacht kao čin rasterećenja napada sila Osovine na Sovjetski savez, koji su to u dana 22. lipnja 1941. izvršile preventivni napad na Crvenu armiju, jer bi u suprotnom Crvena armija 10. srpnja 1941. napala linije Wehrmachta na Merkatskoj liniji između SSSR-a i Trećeg Rajha. Brojke u oružju, znate, govore i dokazuju istinitost ovog što ja govorim, da su sila Osovine na čelu s Njemačkom, Finskom i Rumunjskom izvršile preventivni napad na Sovjetski savez, jer je Stalin na prve linije doveo 10.000 tenkova, od toga 1.500 najmodernijih, sišli te godine sa tekuće trake
sovjetske vojne industrije, te se tehnologija bazirala na američkoj tehnologiji koju je masonski predsjednik Franklin Delano Roosevelt od 1933. slao u totalitarni Sovjetski savez, gdje je, na primjer, samo od olimpijada u Berlinu do početka Drugog svjetskog rata ta takozvana antifašistička vlast, a u stvarnosti bolševičko-komunistička, likvidirala preko 750 tisuća ljudi, dok je režim Adolfa Hitlera u Njemačkoj do tada likvidirao 2200 ljudi. Od toga 200 vlastitih članova nacionalsocijalističke Njemačke radničke partije, to jest vrh međukuršuljaških jurišnih SA, oreda od Ernsta Röhma na čelu s njim, ne? I oko 2000 židova. I to nakon što je ubijen njemački prvi tajnik njemačkog veleposlanstva u Parizu, kada je ubio jedan židovski anarhist. Ne? Na osnovi čega je nastala onda kristalna noć, ne? I pobuna SS i SA jurišnih oreda protiv tog čina i razbijanje izloga židovskih radnja u Njemačkoj i paljenje židovskih sinagoga. Ne? Ali kao izraz, kao odgovor na serijske objave rata od strane židovskih organizacija u svijetu, Hitlerovoj Njemačkoj. Ne? I to se mora kao povijesnu činjenicu reći, a ne prešutjeti, jer ako to ne kažemo, onda krivotvorimo povijest, znate. Jer uvijek postoji neka reakcija, znate. Nisu Njemci pali s Marsa i poludjeli sad na židove, na primjer. Ne? Nego su židovi konkretno vodili revoluciju u Njemačkoj, htjeli su preuzeti vlast u Njemačkoj 1918. 19. godine. To je povijesna činjenica, znate. Ne može jedna manjina koju je njemačka država na čelu sa Bismarckom i njemačkim kajzerom, znate, ono, s dobrom voljom pustila na teritoriji Njemačkog rajha židovske izbjeglice s istoka Europe koje su bježale pred pogromom koje su doživljavale u Ruskom carstvu, a doživljavale su pogrom jer su u židovskom Talmudu navedeni protukršćanski čini, zapovjedi i naredbe, znate. I to je dovodilo u povijesti do pogroma nad židovima, a ne neka izopačenost kršćana. Ne, kršćani su se branili od zla, znate. U tom Talmudu, u tim židovskim knjigama, napisana protiv kršćana i protiv Isusa Krista. I to se mora isto izreći, a ne prešutiti, jer inače krivotvori povijest. Ne? I Njemci su ih, nakon ujedinjenja Njemačke 1871. je došla, dakle, dodatna grupacija židova, židovskih emigranata u Njemačku. I Njemci su im dopustili da zauzmu te položaje osim samog vodstva u Njemačkoj državi. Ne? I to isto im nije bilo dovoljno i drznuli su se da kroz revoluciju dakle, židovi dođu na vlast u Njemačku. Kakav je to bezobrazno, čujte? Ne? Naravno, da se Njemcima to neće svijeti i da će se okrenuti protiv njih. Ne? Zato su odgovorni židovski vođe u radničkim sindikatima, u radničkim medijima, znate, onog vremena u radničkim novinama. Sve te pozicije su oni zauzimali u socijaldemokratskoj stranci Njemačke i u komunističkoj partiji Njemačke. Ne? Ko drugome jamu kopa, sam u nju pada. Izreka koja stoji u Svetom pismu, znate. Eto, tog dana 22. lipnja je zapravo Sovjetski savez objavio rat NDH, iako ona u tom trenutku uopće nije bila pristupila još silama Osovine, tako da ona nije sudjelovala u napadu na SSR. Ne? Ali je Sovjetski savez svejedno preko jugoslavenskih komunista objavio rat nezavisnoj državi Hrvatskoj. Prosto u zapovjed komunističke internacionale, odnosno Stalina, jugoslavenskim komunistima, da dignu oružani ustanak.
I onda su nakon toga nastale partizanski odredi koji su te prve ratne godine u Hrvatskoj 1941. razbijeni od strane hrvatskog redarstva. Manje više sve tajne komunističke ćelije razbijene. Imamo i ovaj primjer tih zatvorenih komunista u dvorcu Kerestincu, koje su ustaše naslijedili od Banovine Hrvatske i od policije Banovine Hrvatske. Ne. Imamo onaj stradali partizanski odred kod Sinja, ne, i zapravo od tih partizanskih odreda prve ratne godine je jedino ostao odred iz Dalmacije sa nekih dalmatinskih otoka i iz Vodica, Šibenika, koji su međutim napustili područje Dalmacije, otišli u Liku. Dakle, oni nisu branili Dalmaciju, pučkalo im se za Dalmaciju. Oni su otišli u Liku i tamo se spojili sa srpskim partizanima u Korenici, gdje je bio i štab Komunističke partije Hrvatske na čelu sa židovskim bolševikom Andrijom Hebrangom. I od tamo su vodili akcije protiv hrvatske vojske, protiv hrvatskog domobranstva, ustaša i hrvatskih civila. Konkretno su, na primjer, napadali partizani, dakle ovi dalmatinski, ne? Napali su hrvatske civile u Udbini, sudjelovali su u opsadi Udbine, kojom su opsjedali četnici, dakle zajedno sa četnicima su napali hrvatske civile. I to je jedna istina koju ne smijemo prešutiti, inače krivotvorimo hrvatsku povijest. Ne? Eto, sad sam baš bio u Udbini kad sam išao malo na more da o vitamin D, ne, i malo plivat u hrvatskom dijelu Jadranskog akvatorija. Stao sam u Udbini i obišao ovu crkvu hrvatskih mučenika koja je sad izgrađena nedavno. I na tom mjestu su dakle četnici i partizani opkolili Hrvate 1941. koji su morali onda uz bijegu izbjeći iz Udbine i uz velike civilne žrtve skloniti na sigurno. A dok su se sklanjali, su ih partizani napadali s leđa. Evo, to su vam bili ti dalmatinski partizani, ne? Kukavice, ne kažem idioti, koji su pucali u svoj vlastiti narod. Ne? To je katastrofa što jedna ideologija kao što je marksistička učini od čovjeka, znate, kada ono preobrati u jednog monstruma koji zapravo služi đavolu. Ne? To je đavolska ideologija koja također dijeli ljude. Ne? Naravno sve sramotno što se događa u Republici Hrvatskoj da premijer i predsjednik Republike odlaze na taj partizanski dernek u Brezovicu. Čak je ono premijer držao jedan uravnoteženi govor. I spomenuo je i blaženog Alojzija Stepinca, ali onda je ona poganska publika tamo i opsovala Stepinca. Ne? Zamislite to, ne? Koja je to sramota za cijelu našu zemlju i naš narod što se nama događa? Mi da onda ne izvršimo lustraciju, mi moramo lustraciju tih pogana izvršiti, znate? Tih neokomunista, neoboljševika, koji su sad nedavno preuzeli vlast u Zagrebu, ne? Koalicija Možemo. Oni će vladati Zagrebom, možete misliti, ne? A puna glava im je mržnje protiv Hrvatstva i protiv Hrvatske države, ne? Kako oni mogu voditi glavni grad Hrvatske, ne? I šta se mi to dopuštamo? To je neprirodno sve što se događa oko nas. Moramo dovesti do preobraćenja Hrvatske od komunizma. Od toga ne možemo pobjeći, inače nas čeka strahovita Božja kazna, znate. Ali u tom slučaju, ako će nas Bog kazniti, zato što trpimo
komuniste na vlasti, ovdje na Tjemenu, znate. Ono će nas kazniti zato što nas voli, zato da se mi preobratimo, da se vratimo na pravi put, a to je ona uska staza koja vodi u život vječni. Ne koračat širokom stazom, ona vodi u vječitu propast, znate. Evo, hvala Bogu, hrvatska nacionalna reprezentacija nogometna na čelu sa našim dragim izvornikom Zlatkom Dalićem je opet obradovala hrvatski narod sa pobjedom u onom ključnom trenutku i ulaskom Hrvatske u osminu finala na evropskom prvenstvu. To je jest odvraćanje pažnje od toga što se događa trenutno u Europskoj uniji, znate. Tu imamo sada ozbiljni sukob između Europske komisije i Mađarske i određenih vlada zemalja članica Europske unije koje Mađarsko žele izbaciti iz članstva van. Ako je to početak raspada EU, ja to pozdravljam naravno, ali bitno je skretanje pažnje na tu nepravdu koja se Mađarskoj događa. Jer je Mađarska donijela zakon o zaštiti djece od utjecaja homoseksualne propagande. A vlada se smije zaštititi djecu od to, od takve propagande, čujte. Ne? To nije bio, taj zakon nije uperen protiv homoseksuala, nego protiv homoseksualne propagande u mađarskom školstvu. Ne? Vidjet ćemo kako će se dalje razvijati situacija, ali ovo je sad jako zaoštreno. I ako je to početak raspada Europske unije, ja to pozdravljam, znate. Viktor Orban je davno trebao Mađarsku iščlaniti iz članstva Europske unije, ali njemu je drag novac, eurići su mu dragi, znate. I to je to prokletstvo koje drži mnoge kršćane, nažalost, na svijetu. I ta pohlepa za novcem, znate. Umjesto da on sam kontrolira mađarsku valutu, on isto uzima kredite za Mađarsku, znate. I šta vam vrijedi to uzimanje tih eura iz europskih fondova? To je kao da hranite teliće, znate. Kao da telićima dajete koncentrat. To su europski fondovi. Ne? Prvo, stranci vam odlučuju o vašim gospodarskim projektima u zemlji. Gdje toga ima na svijetu, ne? Onda vas ucjenjuju s tim novcima, kažu, ako nećete biti za pedere i lezbike, nećete dobiti novac za taj i taj gospodarski projekt. Ne? Kakva je to demokracija? Šta je to uopće? Ne? Evo, i u ovo vrijeme vlada diktatura cijepljenja. Ne? Iako ono nije obavezno, ali u tome i leži satanizam, što su dozvolili, znate, da cijepljenje ne bude obavezno. Jer se ljudi sada cijepe dragovoljno. A to cijepivo je na osnovi mRNA tehnologije, a to je vražja tehnologija. Jer RNA je umjetna zavojnica, i to jednostruka. A Božja DNK ima dvostruku spiralu. I ta vražja RNA zavojnica putem retrovirusa u tim genskim preparatima od tih farmaceutskih kompanija sa zapada, prodire u čovjekovu DNK i mijenja je, uništava je i upropoštava. Znate. To je genetičko modificiranje čovjeka. Svaki čovjek koji je dobio injekciju, sada je genetički modificiran i pripada vragu, a ne više Bogu. Znate. O tome razmislite jako dobro. Pogotovo vi koji se mislite cijepiti ili ste se cijepili samo jednom, pa se želite još jednom cijepiti. Da dobijete baš onaj smrtonosni udarac onda. Ne. Smo vidjeli kako je 4 pilota British Airways-a umrlo nakon cijepljenja. Kažu da njihova smrt je povezana sa cijepljenjem. Ali su oni bili ja zdravi jer piloti svaki 6 mjeseci moraju proći provjeru.
zdravstvenom. Znači, oni su bili potpuno zdravi kad su bili cijepljeni. A od čega su umrli onda, ne? Dakle. I to je genocidna politika koja se sprovodi sa vrha UN-a, znači od strane Svjetske zdravstvene organizacije. Kako UN-a se provodi genocid, ne? Katastrofa, čujete. I to se sve na jedan benigan način kroz medije na zapadu, to jest u Europskoj uniji i u Sjevernoj Americi provodi. Ne? Kao da se radi o dječjoj igri. Kao što je Hannah Arendt točno ispravno definirala benignost, znači zločina. Ne? Kako se ponašaju i ovi glavni mediji u Hrvatskoj, pogotovo u Zagrebu. Ne? Provodi se genocid, a oni to predstavljaju kao spas. Ne? Evo, jedan institut u Ulmu je dokazao da je jedno to takozvano cijepljivo od jedne farmaceutske tvrtke da sadrži 2/3 smeća, znate. Utvrdili pod mikroskopom, ne? U cijepljivima su, znači, otrovi, ne? Uz to što se radi o retrovirusima na bazi mRNA tehnologije, koja prodire u čovjeku, u DNK, ljudi moji, i blokira vam prirodni imunitet. Pa o tom se radi. Evo, izašla je prva takozvana predstudija, znate, gdje je dokazano od strane znanstvenika da ta takozvana cjepiva reprogramiraju vašu DNK. Pa, zato ne može upaliti čovjeku sve lampica u glavi. Na čemu su ljudi koji se daju cijepiti? Na kojoj drogi, znate? Meni se čini da je u pitanju konformizam i oportunizam. Da može putovat, ne? Da može zadržati radno mjesto. Koje ste vi onda kukavice? Umjesto da se na ulici izborite za vaše radno mjesto i za pravo na slobodno kretanje. To je Božje pravo da se čovjek kreće u zemaljskom krugu gdje god želi, znate. Pa neće mu jedan globalist zabraniti putovanja kroz te COVID putovnice, ne. I onda se rugaju Hitleru i osuđuju ga što je Židovima stavio žute trake, ne. A oni stavio trake manjini, znate. Činila 0,1% populacije u Njemačkoj. A oni stavljaju trake 99,9% ljudi u Europi. Mučite malo glavama. A Stalinova diskriminacija u Sovjetskom savezu, o tome ni riječi, ne? Ali ova diskriminacija koja je danas u ovom liberalnom totalitarizmu nema premca čak ni tu u Sovjetskom savezu. Pa je stvarno bio do sada jedina totalitarna država. Ali sada se cijela Europska unija pretvara u jedan totalitarni monstrum. I kad sam kao predsjednički kandidat zahtijevao izlazak i članstvo Europske unije, ne samo da sam bio u pravu, nego to je jedino rješenje i spasa za Hrvatsku. Ne? Mi smo trebali 1.1.2021. znači ove godine, početkom ove godine biti van iz Europske unije, ali umjesto mene imate Zorana Milanovića, ne? Za predsjednika. A meni su se mnogi smijali i odnosili se prema meni kao da sam idiot. A u biti su baš ti ljudi idioti i valjda će to shvatiti s vremenom. Neki su već i shvatili. Pogotovo oni koji su me izdali, koji su obećali da će skupljati potpise, pa su mi otkazali u zadnji čas kao najveće hulje ovog svijeta. E s takvima nikad više neću niti progovoriti, niti se rukovati s njima, niti se s njima pozdravljati. Jer vi ste ovom narodu onemogućili čak i onu najmanju šansu, znate. Baš ste ono izdajnici ove zemlje. Da ste išli Škoru podržavati. Evo vam sada Miroslava Škore. Taj napravio ništa. Doveo je na vlast neobolševike, ne, u Zagrebu. Svake izbore je izgubio,
a obećava je pobjede. A vidite da kad Zlatko Dalić obeća pobjedu, onda je to pobjeda. Onda on pobjeđuje, ne? I ja sam spomenuo ono pozitivno hrvatsko ozračje nakon našeg finala na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji, kada je Vatreno u Zagrebu dočekalo preko 500.000 Hrvata, a da se niti jedna čaša staklena nije razbila. I onda su mediji niti 10 dana nakon tog veličanstvenog događaja u hrvatskoj povijesti opet zagušili hrvatsko domoljublje. Znači, okrenuli su ventil i gotovo, nema više domoljublja na ekranima televizija, na portalima. Znate, oni mogu to domoljublje kontrolirati kroz medije, ne? I onda se stječe dojam, to jest percepcija, da domoljublja onda više nema. A nije istina. Hrvatski narod je domoljuban, ali oni koji ga vode i mediji, a mediji su čak gazda ovim političarima, ako ste primijetili kako se ti mediji odnose prema političarima, oni se odnose prema njima kao da su oni njima njihovi šefovi, i to je čak i istina, znate. Mediji šibaju ove političare i čak im tjeraju strah u kosti, i najveća prijetnja je etiketiranje ustaštvom. Znači, kad se nekog političara, mu se prijeti da će biti etiketiran kao ustaša, onda tog političara uhvati strah i on ustukne od svoje prvobitne zamisline. To možemo pratiti u ponašanju Karoline Vidović Krišto. Nju pita novinarka jel bi ona dan antifašizma pretvorila u spomen dan, i ona joj uopće ne da odgovor na to pitanje. Ona počne osuđivati njemački nacionalsocijalizam. Pa ostavite se njemačkog nacionalsocijalizma. Ne morate dokazivati da niste ustaša, poštovana i draga gospođa Karolina Vidović Krišto. Vjerujete u Boga i nek vam je to dovoljno. Što onda ako vas etiketiraju da ste ustašane? Mene su isto etiketirali i etiketiraju i danas. I da sam gori i veći nacista od njemačkih nacista. Što onda? Ja vjerujem u Boga i ne tiče me se što neko drugi o meni misli i govori. Evo, poštovani Hrvati i poštovani gledatelji, hvala vam na praćenju ovog videa i na gledanju. Hvala vam na onim posljednjim uplaćenim donacijama za moj rad. I slobodni ste moj rad podržati, dakle, uplatom jedne donacije od 10 kuna, 20, 50, 100, 200 kuna, koliko god želite i možete. A meni to jako puno znači baš za moj rad. I me čini onda neovisnim od ovog režima, što je i najvažnije. A ja sam bio neovisan od režima i bit ću i dalje, i bez vaših donacija, ali je onda život ipak malo lakši i lakše ja mogu onda sve to skupi raditi i snimati ove videe za koje je naravno uvijek potrebna jedna i duhovna priprema, jedna priprema činjenica, sakupljenje činjenica u glavi i jedna koncentracija. I na kraju krajeva vidite da ja ne čitam, evo, u ovom videu nisam ništa čitao, čujete, govorim vam ovako, na osnovi mog znanja koje mi je dao dragi Bog. Ne? I Bogu hvala. Evo imamo jednu promjenu u mojoj radnoj sobi, u pozadini vidite znači kip od Svetog Padre Pija, pored križa i zastave na polici ispod ovog broda Leut, to je hrvatski brod s Jadrana, original hrvatski izum. I sveti otac Padre Pio u kamenu, znate, ali blagoslovljen. Naravno da se mi katolici, kršćani, ne molimo kipovima, znate, nego je to simbol, ono, znate. Ali to oni koji su površni vjernici ili koji nisu vjernici ne shvaćaju i onda napadaju nas vjernike, ne.
čak i vjernici nas napadaju, ono. Neki, ali oni nisu katoličke crkve, ne. Oni su, Bog zna gdje, ono. Vjerojatno su pali s Marsa, ne. Ali za njih se treba moliti da dođu k sebi, znate. Eto, toliko o hrvatskoj povijesti, ovaj puta i o hrvatskoj politici i o geopolitici. Vidimo se u sljedećem videu. Srdačni pozdrav. Doviđenja.